Došao je taj trenutak u životu kada trebate stambeni kredit. Pogledajte kako u 5 jednostavnih koraka možete zatražiti Erste stambeni kredit online i u poslovnici banke. Osim za kupnju stana, kuće ili apartmana, stambeni kredit možete zatražiti i ako želite izgraditi ili dograditi svoj stambeni prostor, kupiti građevinsko zemljište, instalirati komunalne priključke, kupiti garažno ili parkirno mjesto ili refinancirati stambeni kredit u drugoj banci. Vaš Erste financijski savjetnik uputit će vas na dokumentaciju koju trebate prikupiti. Njome dokazujete svoj identitet i kreditnu sposobnost. Uputit će vas i na potrebnu dokumentaciju vezanu uz nekretninu i namjenu kredita. Ona uključuje vlasnički list te kupoprodajni ugovor ako je namjena kupnja. Za kredite osigurane hipotekom potrebna je procjena vrijednosti nekretnine koju možete dogovoriti u Erste banci. Na temelju prikupljene dokumentacije, vaš Erste financijski savjetnik analizira kreditni zahtjev te priprema prijedlog za njegovo odobrenje. U ovom koraku preciziraju se instrumenti osiguranja otplate kredita. Odobrenje uobičajeno traje nekoliko dana. Nakon pozitivno riješenog kreditnog zahtjeva pripremamo ugovore i druge dokumente. Dokumentaciju ćete trebati ovjeriti kod javnog bilježnika. Ako je za osiguranje vašeg kredita obvezna hipoteka, ovjereni ugovor o kreditu zajedno s prijedlogom za uknjižbu hipoteke u korist Erste banke trebate dostaviti zemljišno-knjižnom odjelu nadležnog općinskog suda. Prije isplate kredita u banku trebate dostaviti rješenje suda kojim se dopušta upis hipoteke u korist Erste banke i izvadak iz zemljišnih knjiga s upisanom hipotekom. Po dostavi dokumentacije te zajedničke provjere jesu li ispunjeni svi uvjeti za isplatu kredita, Erste banka vrši isplatu kredita. Po isplati kredita na zemljišno-knjižnom odjelu nadležnog općinskog suda potrebno je napraviti prijenos vlasništva za nekretninu. Za vas smo pripremili i Erste vodič za stambene kredite, u kojem možete pronaći detaljno opisane korake. Vodič možete dobiti kod financijskog savjetnika u bilo kojoj poslovnici Erste banke.